Dobrodošli na Joystick Jedi kanal. U ovom ćemo videu pogledati na dolazeće igre za mjesec srpanj za 2024. godinu. Udobno se smjestite i napišite nam što vi mislite o ovim novim igrama. Final Fantasy XIV Dawntrail je najnovija ekspanzija za popularnu igru Final Fantasy XIV, koju je objavio poznati Square Enix. Ovaj DLC donosi neke novine za igrače koji su dobro upoznati sa samim serijalom. Dawntrail ovog puta vodi igrače na zapadni kontinent Tural, gdje ćete se suočiti sa novim izazovima, raznim plemenima i prijetnjama. Sama je igra open world te sadrži mnoštvo tajni i zagonetki. Neke od ključnih novina u ovoj ekspanziji su novi raid sustav za 8 igrača koji se zajedno bore protiv moćnih neprijatelja. Tu je novi dungeon, The Fell Court of Laughter, za 4 igrača, a sama je radnja smještena u mračnom dvorcu, naravno prepunom opasnosti i zagonetki. Ubačen je novi PvP mode, Crystalline Conflict, u kojem ćemo se u ekipama 5 protiv 5 boriti na kristalnim bojnim poljima, nalik na šah. Ovaj DLC donosi čak i nova plemena, tako da u ovom nastavku poznajemo Amajin i Loporite, valjda sam to dobro rekao, sa kojima se možete družiti i učiti njihove vještine i način same borbe. Promijenjen je i maksimalni upgrade za vašeg lika, što znači da će sada vaš lik biti leveliran do levela 90 maksimalno, iako mi i dalje nije jasno zašto ga ne možemo levelirati do levela 100. Naravno, uključen je i novi sustav kraftanja, poboljšan sustav online igri, nagrada za dobro odrađene misije u online modu su sada napokon bolje. Svakako zvuči zanimljivo za sve fanove samog serijala, a možda i privuče nekog novoga ko će otvoriti vrata dobro nam znanog Final Fantasy-a. Nakon zanimljivog Final Fantasy DLC-a dolazi nam i The First Descendant. The First Descendant je kooperativna looter shooter igra u kojoj preuzimamo ulogu Descendantsa, posljednje obrane čovječanstva protiv invazije vanzemaljskih sila na kontinentu Ingris. Uz pomoć moćnog oružja i jedinstvenih sposobnosti borit ćemo se protiv ogromnih boseva i neprijatelja. Prolazit ćemo opasne misije, sve kako bismo zaštitili vlastiti planet. Igra je dizajnirana za zajedničku igru do 4 igrača, te zajedno sa prijateljima ili novim igračima koje nađete online ulazite u uzbudljive misije u kojima u timu uvijek naravno sve bude lakše. U početku igra nudi izbor različitih likova, a svaki od njih ima svoj jedinstveni stil i sposobnosti. Naravno, jako je važno da u ovoj igri lutate sve što je moguće, jer ćete tako nadograditi svog lika te pronaći moćnu opremu koja će vam svakako pomoći u lakšem i bržem napretku kroz igru. Gameplay je brz i dinamičan, grafika je impresivna, barem se tako hvale iz studija Nexon Games zbog korištenja Unreal Engine 5 kod svog vizualnog stila i kunu se u detaljnost modela likova. Ako vam se čini zanimljivo, a tražite kooperativnu online igru s brzom akcijom i dobrom grafikom, morate se strpiti još samo malo. Zenless Zone Zero je novi urbani akcijski RPG. Radnja igre se odvija u New Eridu, gradu koji je preživio misterioznu katastrofu poznatu kao Hollows. Hollows su dimenzionalne anomalije ispunjene opasnostima i čudovištima. New Eridu je jedini grad koji se uspio suprotstaviti Hollowsima, a mi preuzimamo ulogu proksija. Pitate se što je to proksi? To su profesionalni vodiči koji pomažu ljudima preživjeti opasnosti koje se kriju u Hollowsu. U igri koristimo sposobnost u borbi protiv čudovišta, dok ujedno čuvamo i naše klijente. U samoj igri možemo regrutirati saveznike, svakog sa svojim setom vještina i znanja, a mogu nam se pridružiti i pomoći u borbi. Borbe su dinamične i brze, a igra kombinira borbu iz blizine i s vatrenim oružjem, a uz sve to imamo cijeli set posebnih moći na raspolaganju. U početku igre imamo izbor cijelog niza likova, svakog sa svojim stilom, ali koje možemo prilagoditi vlastitim željama. U igri otkrivamo grad New Eridu, njegove tajne i sudbinu. Ova se igra ističe svojim anime inspiriranom grafikom, zanimljivim likovima, životopisnim svijetom i poboljšanim sustavom borbi. Kako vama izgleda Zenless Zone Zero, napišite nam u komentarima. Darkest Dungeon 2 je RPG sequel originalnoj Darkest Dungeon igri koju je razvio i objavio Red Hook Studios. Ako vam je igra poznata sa PC-a, dobro ste to uočili jer je igra izašla za PC 8. svibnja 2023. godine, ali uskoro dobiva i mogućnost igranja na konzolama novije generacije. U ovoj igri putujemo opustošenim svijetom, suočavajući se s brojnim izazovima i neprijateljima.
I dalje se u igri upravlja grupom od 4 heroja, ali samo njihovo pozicioniranje na stagecoachu je drugačije nego do sada, pa sve to utječe na njihovu ulogu u borbi. Ne možemo zaboraviti na psihološko stanje naših likova. Da, dobro ste čuli, naši likovi ovise o psihološkom stanju u kojem se nalaze. I dalje upravljate njihovim stresorima i strastima kako bi održali efikasnost i borbenost samog lika. Igra zadržava mračnu i gotičku atmosferu iz prvog dijela, ali se u drugom dijelu borite protiv palete novih neprijatelja te većih i jačih bossova. Srećom u igri je postavljen novi sustav ranjivosti koji omogućava korištenje slabih točaka neprijatelja u svoju korist nanoseći pritom i veću štetu. Kako igra ne bi bila repetitivna, kod pokretanja nove igre generirat ćete i novi svijet, s neprijateljima i resursima svakoga puta na drugom mjestu. Svakako zvuči zanimljivo za sve fanove roguelike žanra, uz upozorenje da nije za one slabih živaca zbog poprilične težine i izazova. Evil vs. Evil je brza i divlja kooperativna igra iz prvog lica u kojoj preuzimamo ulogu moćnog vampira. Da, ovo nije tipična igra u kojoj smo u ulozi heroja, ovo je igra u kojoj smo vampir koji uživa u obijanju, svojim oštrim kandžama, zubima i moćnim sposobnostima s kojima ćemo pokositi horde neprijatelja. Sama je igra dizajnirana za suradnju s 1 do 3 igrača. Kada ujedinite snage i koordinirate nove napade, savladat ćete prepreke s lakoćom, ali i pobjeđivati razne moćne neprijatelje. Naravno da u igri ne koristite samo zube i kandže, na izbor imate široki izbor oružja i moći koje možete kombinirati i biti što efikasniji. Bitno je prilagoditi lika sebi i svome stilu igre. Borbe su ovdje brze i dinamične, u kojima krv lije kao da je riječ o vodi na plitvicama, a glave lete na sve strane. Svakako koristite okolinu u svoju korist, ali zauzmite bezobziran stav u borbama. Atmosfera je onaka kako se i očekuje, mračna, tamna, sva u gotičkom stilu da bi svijet vampira i užasa bio još opipljiviji. Htjeli ste postati vampir, a niste znali kako? Budite kao Drakula od 16.7. i uživajte u gore navedenom. Ako ste ljubitelj platformera, akcijskih igara i japanskog folklora, Bo Path of the Teal Lotus bi vam mogao biti zanimljiv. Igra je to koja je inspirirana japanskim folklorom. U igri preuzimate ulogu Boa, nebeskog cvijeta koji je sišao s neba da bi odigrao ključnu ulogu u drevnom i misterioznom ritualu. Istražit ćete čarobni svijet, boriti se s neprijateljima i otkriti tajne svojeg podrijetla. Grafika je u ovoj igri ručno crtana, a ističe se životopisnim i detaljnim umjetničkim izričajem. Ovo je igra u kojoj otkrivate razna blaga i tajne koje ona čuva. Otključavate moćne i nadnaravne sposobnosti, a u samoj borbi i kretanju po svijetu pomoći će vam Boov štap. Ne znam šta očekivati, idemo zajedno otkriti tajne i samu sudbinu svijeta u ovoj prekrasnoj umjetničkoj igri. Flintlock The Siege of Dawn je akcijski RPG naslov koji se odvija u svijetu gdje ljudi vode borbu protiv bogova. U igri preuzimate ulogu Nor Vanek, elitne vojnikinje koji se pridružuje Enki, tajanstvena lisica koja nam postaje vjerni pratitelj. Zajedno se borimo protiv bogova i njihovih sluga, a sve to u nadi da uspijemo spasiti čovječanstvo. Igra nudi dinamičnu borbu s vatrenim oružjem, magijom i borbom na blizinu, pritom koristimo razno oružje te sposobnosti naše Nor Vanek. Svijet je open world, što će nam dati mnogo sati uživanja u istraživanju i pronalasku skrivenih tajni, lokacija te rješavanju zagonetki. Igru krasi odličan vizualni stil, pa nam ne preostaje ništa drugo nego da se strpimo do datuma izlaska i uvjerimo se sami. Kunitsugami Path of the Goddess je akcijsko-strategijska igra s roguelike elementima inspirirana japanskom mitologijom. U igri preuzimate ulogu Tamahime, božice koja je poslana da očisti planinu od zla. Glavni cilj je istraživanje same zle planine, borbe s protivnicima te štićenje sela od raznih napada. U borbama koristimo mačeve i vještine koje putem igre učimo, ali paralelno uz to moramo planirati svoje korake kako bi zaštitili selo i napredovali u igri. Igra obiluje tajnama i zagonetkama koji su skriveni na zadanoj mapi uz zanimljivu priču te lijepi vizualni stil. Čini nam se da će ova igra biti dobra opcija za sve ljubitelje žanra.
Ako ste ljubitelj Formule 1, a možda vam je dosadio klasični F1 serijal, za vas izlazi F1 Manager. Igra je to u kojoj preuzimate ulogu menadžera, upravljate sa svim aspektima svojeg tima, novcima, sponzorima, a uz to stvarate svoj najbolji tim. Da, dobro ste čuli. Po prvi put u serijalu možete kreirati vlastiti tim u Formuli 1 i nametnuti se putem grida protiv velikih svjetskih imena. U ovoj igri moguće je sve, od dizajna vašeg bolida, boje trkaće staze, sve do logotipa i dizajna trkačih odjela, sve se prilagođava po želji. Igra ima poboljšani sistem morala samih vozača i osoblja, o kojem ovisi vaš daljni napredak i mogući uspjeh. Napokon je riješen problem pregovaranja sa novim timom, tako da u ovom nastavku očekujemo dinamičnije i brže pregovore, da zadržite svoje ljude, ali i uspješno nađete neki novi talenat na tržištu. Sama utrka je poboljšana, tako da će i ponašanje samog vozača biti realističnije sa novim i dinamičnim kamerama za uzbudljive perspektive. Svakako zvuči zanimljivo, pa ćemo se strpiti još malo i sigurno baciti oko i na ovaj naslov. Ovo su bile igre za mjesec srpanj za 2024. godinu. U svakom slučaju, igre su puno bolje nego u mjesecu lipnju, gdje nije izašla tako reći niti jedna kvalitetna igra. Svakako se pretplatite na naš kanal za još ovakvog sadržaja, bacite lajkić i u komentarima nam napišite koju igru čekate.